Pozdrav i dobrodošli u novi video. U današnjem videu govorimo o projektu rekonstrukcije postojećeg i izgradnja drugog kolosijeka na dionici Hrvatski Leskovac-Karlovac na željezničkoj pruzi M202 Zagreb-Glavni kolodvor Rijeka. Željeznička pruga M202 Zagreb-Glavni kolodvor Rijeka jedna je od najvažnijih u Hrvatskoj jer povezuje glavni grad Zagreb s najvažnijom hrvatskom jadranskom lukom u Rijeci. U Oštarijama se odvaja u željezničku prugu M604 Oštarije-Knin-Split. S tom prugom središte Hrvatske povezano je sa središnjom Dalmacijom, to jest gradovima Split, Šibenik i Zadar. Željeznička pruga M202 također je dio mediteranskog TEN-T koridora. Ova dionica prepoznata je kao jedno od uskih grla u TEN-T osnovnoj mreži zbog kapaciteta, korisne duljine kolosijeka u kolodvorima između 500 i 630 metara. Postojeći sustav osiguranja željezničke pruge je APB, odnosno automatski pružni blok, u elektrorelejnoj izvedbi, a što nije u skladu sa uvjetima interoperabilnosti. Također, u kolodvorima i stajalištima izvedene su uređene površine, umjesto perona, što ne zadovoljava uvjete za pristup osoba smanjene pokretljivosti. Projektom se planira podići brzina na maksimalnih 160 km/h, izuzev na području Mavračića, Jastrebarskog i Karlovca, gdje će biti 120 odnosno 140 km/h radi prostornih ograničenja. Glavni ciljevi će se postići rekonstrukcijom postojećeg i izgradnjom drugog kolosijeka na dionici Hrvatski Leskovac-Karlovac duljine od 44 km. Uz rekonstrukciju postojećeg i izgradnju drugog kolosijeka, projekt među ostalim uključuje rekonstrukciju 3 kolodvora Hrvatski Leskovac, Jastrebarsko i Karlovac, prenamjenu 3 kolodvora u stajališta Horvati, Zdenčina i Draganić i rekonstrukciju 4 postojeća stajališta Mavračići, Desinec, Domagović i Lazina. Ugradnju novog elektroničkog signalno-sigurnosnog uređaja ETCS razine 1 te novog prometno-upravljačkog infrastrukturnog podsustava sa daljinskom kontrolom vanjskih elemenata, rekonstrukcija elektrovučne podstanice, Mrzlo polje i Zdenčina, izgradnja 3 nova podvožnjaka i 4 nova nadvožnjaka sa pripadajućim cestovnim prometnicama umjesto željezničko, cestovnih prijelaza, izgradnja novih svodnih cesta radi ukidanja postojećih željezničko, cestovnih prijelaza, rekonstrukcija pojedinih postojećih željezničko, cestovnih prijelaza u razini, izgradnja zidova zaštite od buke, izgradnja zatvorenog sustava odvodnje, rekonstrukcija svih postojećih mostova, vijadukata i drugih objekata na trasi dionice. Ugovor za izvođenje radova za građevinski i elektroenergetski podsustav HŽ Infrastruktura potpisala je 28. srpnja 2022. sa zajednicom ponuditelja koju čine tvrtke Strabag, Strabag AG i Strabag Rail u vrijednosti 227,4 milijuna eura. Ugovor za izvođenje radova za prometno-upravljački i signalno-sigurnosni podsustav HŽ Infrastruktura potpisala je 28. srpnja 2022. sa tvrtkom AŽD Praha u vrijednosti 35 milijuna eura. Ugovor za pružanje usluge nadzora potpisan je 15. lipnja 2022. sa zajednicom ponuditelja koju čine tvrtke Yüksel Proje, Anonim Širketi, PPG. Društvo za projektovanje i građenje i Mobilita Evolva u vrijednosti 4,7 milijuna eura. Projekt je financiran 85% iz EU fondova, a 15% iz državnog proračuna. Naravno, kao i svaki projekt do sad, i ovaj je imao dosta problema i prepreka koji su usporili radove. Projekt rekonstrukcije i izgradnje drugog kolosijeka na dionici Hrvatski Leskovac-Karlovac suočio se s brojnim problemima koji su uzrokovali velika kašnjenja. Najveći izazovi pojavili su se u postupcima javne nabave, gdje su natječaji više puta poništavani zbog žalbi ponuditelja i nepravilnosti u ocjenjivanju ponuda. Primjer toga je slučaj s turskom tvrtkom Doğuş, čiji je odabir poništen odlukom Državne komisije zbog proceduralnih pogrešaka. Osim toga, projekt je bio nedovoljno pripremljen, s nedostatkom potrebnih dozvola i manjkavom projektnom dokumentacijom, što je dodatno usporilo početak radova. Problemi su se pojavili i u odnosima s izvođačima, uključujući raskide ugovora na ranijim fazama projekta. Sve to dodatno je pogoršano rastom cijena materijala i radova, što je povećalo ukupne troškove.
Zbog navedenih razloga projekt je značajno odgođen te se još uvijek nalazi u fazi administrativnih i pravnih rješavanja, umjesto u fazi pune izgradnje. Nakon poništenja odluke o odabiru tursko-hrvatskog konzorcija Douš i BK Montaža, postupak javne nabave za projekt vraćen je na ponovno razmatranje. Državna komisija za kontrolu postupaka javne nabave naložila je naručitelju da ponovno pregleda i ocijeni pristigle ponude. U ponovljenom postupku kao najpovoljniji izvođač odabrana je španjolska tvrtka Komsa. Međutim, ni ovaj odabir nije prošao bez poteškoća. Ostali ponuditelji ponovno su uložili žalbe, čime je postupak još jednom usporen i privremeno blokiran. Time je nastavljen višegodišnji problem ovog projekta, u kojem pravni sporovi i administrativne procedure znatno odgađaju početak radova. Zbog toga, iako je formalno proveden ponovni odabir izvođača, projekt se i dalje ne može u potpunosti realizirati dok se ne riješe sve žalbe i postupak ne postane pravomoćan. Trenutno stanje na terenu na projektu pokazuje da su radovi započeti samo djelomično i u ograničenom opsegu. Do sada su izvedeni uglavnom pripremni i manji infrastrukturni zahvati, dok glavni radovi na izgradnji drugog kolosijeka još nisu započeli u punom intenzitetu. Na pojedinim lokacijama izvedeni su radovi poput izgradnje i rekonstrukcije podvožnjaka, uređenja cestovnih prijelaza te pojedinih zemljanih radova. Također su provedene određene aktivnosti vezane uz pripremu trase, poput raščišćavanja terena i početnih zahvata na infrastrukturi. Međutim, ključni dijelovi projekta, uključujući izgradnju cijelog drugog kolosijeka, modernizaciju većine kolodvora i ugradnju signalno-sigurnosnih sustava, još uvijek nisu realizirani. Hvala vam na gledanju. Ako vam se video svidio, ostavite like i pretplatite se na kanal. Do sljedećeg videa, lijepi pozdrav!